Možda još vaš. Još jedno pitanje, Bog. Ministar Banožić je potvrdio da će se ići u ove izmjene zakona o obrani i da će se najviše ticati vaših oblasti. Pa kako komentirate? Dobrodošao u boj. Šta da ti kažem, prijatelj? Poginut ćeš, jevi ga, tako blesav kakav jesi i to je to. Dakle, to je tako delikatna stvar, još jedna. Dakle, ta banda zbog kompleksa tog tipa pokušava naprosto dirati u nešto što se ne smije dirati. Predsjednik je vrhovni zapovjednik, basta kozi. Ustav, spominje ministra, spominje li premijera u sustavu obrane, čak ni to. Sve što ide izvan postojećeg okvira je ono tipičan ustavni udar HDZ-ovski. To su pokušali sa imenovanjem predsjednika Vrhovnog suda. Na kraju imenovana osoba koju sam ja odredio. Mogli su je odbaciti, ali ja sam predložio tu osobu. Sad ulazimo u puno ozbiljnije područje. Jer ja sam sa imenovanjem predsjednika Vrhovnog suda gotov. Ja tog čovjeka više nisam čuo ni vidio. Sa vojskom ja komuniciram svaki dan. Ja sam prema Ustavu odgovoran. Ne taj tupoki, ono, drugoredaš, odakle već je. Odakle dolazi puno pametnih ljudi, poslali su najgluplje. Dakle, ovo je opasna stvar. Pratite ovo. Čovjek je prvo instrumentalizirao inspekciju Ministarstva obrane. Nahuškao ih je kao stekle pese, cucke, kak se veli u Zagorju, na načelnika glavnog stožera. Na njegovo razočaranje i šok, oni su odlučili da je to sve bilo u skladu sa zakonom. Dakle, nije uspio s tom zlouporabom. Dobro. Onda nije htio vratiti odlukom upravnog suda brigadira Burčula, zapovjednika moje garde. Garde. Kojeg je kriminalno, protuzakonito umirovio, sud donio presudu. Neće. I šta sad radi? Sad nema dalje. Dakle, priživio je ovu čistku, osokolio se, popio je tableticu za hrabrost i sada prijeti izmjenama zakona o obrani zato što njegovo nasilje nije uspjelo ni kroz inspektorat. Naprosto čovjek skoro je smijenio glavnog državnog ovog, vojnog inspektora. General pukovnika Matanovića koji je pred penziju, pred mirovinom, za prošlu godinu ocijenjen ponižavajućom ocjenom zadovoljava. Naime, ta mizerija od čovjeka, taj ministar, po nekom propisu ima pravo ocjenjivati najviše generale. Jedino ne može načelnika glavnog stožera, to ih svrbi. I čovjek koji dao praktički odluku, praktički ocjenu nedovoljan. Dakle, zadovoljava, to je ono, to je ponižava. Kad dobiješ zadovoljava, ako si pripravnik, skoro ostaješ bez posla. Osveta, dakle, osvetio se tom Matanoviću, koji se nije dao u toj vrlo neugodnoj situaciji instrumentalizirati politički. I sada najavljuje, imam za njih cijeli vatramet, hipersoničnih raketa. Hvala. Kad sam već Putinov čovjek, zašto da to ne hvala? Za koga navijaš? Kako misliš, za Hrvatsku? Za Hrvatsku, za koji nogometni klub? Navio sam za Hajduk, ali samo za Hajduk, a sad više je. Sad više ni za to, ni za ono. Bravo, moj si čovjek. Bravo.